Radovi na energetskoj obnovi zgrade paviljon, ležaona i laboratorij službe za plućne bolesti i TBC Klenovnik počeli su na samom kraju 2019. godine. Ovim EU projektom uloženo je 7,5 milijuna kuna u bolničke objekte kojima je bila nužna obnova. Radi se o zgradama koje su izgrađene prije 69 do čak 93 godine, a niz godina nisu obnavljane. Od ukupne vrijednosti projekta, 3,9 milijuna kuna je iz Europskog fonda za regionalni razvoj, dok 3,7 milijuna kuna osigurava Opća bolnica Varaždin, odnosno Varaždinska županija kao njezin osnivač. Osim prozora fasade, tu se radi o solarnim kolektorima za grijanje vode, radi se o toplinskim crpkama i o jednom vrlo važnom segmentu u ovom objektu, a to je rekuperacija, odnosno ventilacija. Naime, u ovom objektu liječe se bolesnici oboljeli od tuberkuloze, pa onda izmjena zraka itekako važna. Budućnost ove lokacije leži upravo u liječenju plućnih bolesnika. Mi smo danas, nažalost, svjedoci jedne pandemije koja ne samo da je rezultirala velikom smrtnošću i velikim poboljevanjem, nego nažalost rezultirala je u visokom postotku i takozvanim post-covid sindromom. Dakle, rezultirala je velikim brojem bolesnika koji će nažalost doživotno zahtijevati plućnu rehabilitaciju i plućno liječenje. Ova lokacija naravno predviđena je još i za respiracijski centar koji ćemo realizirati ove godine. Varaždinski župan Radimir Čačić naglasio je kako županija ulaže znatna financijska sredstva u razvoj zdravstvenog sustava na svom području, pa su tako u Općoj bolnici Varaždin, u koju spadaju i službe u Klenovniku i Novom Marofu, realizirani i u pripremi velik broj projekata u vrijednosti od čak 715,4 milijuna kuna. Ovdje moram reći da smo jednim izuzetnim, dobronamjernim, kvalitetnim pristupom od strane ministarstva dobili suglasnost da ova lokacija bude centar na razini Hrvatske respiracijske. Dakle, respiratorni centar, COVID je pokazao da je to nužno, poklopilo se sve to zajedno i ovdje će biti ta koncentracija potencijalnih korisnika, a ovo što nije potencijalno, nego smo potpuno svjesni, neupitno, je post-covid rehabilitacija. Bukvalno desetine tisuća ljudi će imati potrebu za sanaciju posljedica. U respiracijski centar u Klenovniku bit će uloženo dodatnih 10 milijuna kuna mahom županijskih sredstava, rekao je župan Radimir Čačić i naglasio kako se radi o presudnoj investiciji koja osigurava temelj opstanka ovog dijela Varaždinske županije. Naime, u svim europskim projektima Varaždinska županija sudjeluje s do 20% sredstava, dok će ovdje iznijeti financijski teret do 90% investicije, naglasio je Čačić. Zamjenica direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Alenka Košiša Čičinšajn čestitala je županu, ravnatelju Opće bolnice te svim onima koji su bili uključeni u obnovu ovih objekata. Pojava ove pandemije koronavirusa sigurno nas je osvijestila o tome kako moramo voditi brigu o drugima, kako je jako važno biti odgovoran i kako je jako važno u stvari ulagati u zdravstvo i opće očuvanje zdravlja i kako treba ulagati u cijeli zdravstveni sustav, a naročito u okviru toga mislim da je i doprinos ove energetske obnove objekata koji su se sad zaredali ovdje u Varaždinskoj županiji, gdje se išlo na obnovu tih energetskih fasada i na povećanje kvalitete standarda prostora koji se koriste.